Poštovani gledatelji, dobra večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Sutra je dan oslobođenja Zagreba. Za 11 dana blajburška komemoracija žrtvama partizanskih poslijeratnih zločina. Koliko je duboko podijeljeno hrvatsko društvo? Zašto je biskupija u Klagenfurtu uskratila hrvatskim biskupima pravo služenja mise na Lojbaškom polju? Kako će austrijske vlasti tretirati ovogodišnju komemoraciju u Blajburgu? To analiziramo u večerašnjoj emisiji u kojoj gostuju Vladimir Šeks, Tvrtko Jakovina, biskup Josip Mrzljak, Vilim Matula, dobro večer, i Ivo Lučić, dobro večer. A uvodni prilog pripremio je Borko Brunović. Blajburško polje, mjesto velikih patnji i kontroverzija. Odavanje počasti nevinim žrtvama nekima služi za veličanje propalog zločinačkog režima. Prema odluci austrijskih vlasti, obilježavanje više nije vjersko nego javno okupljanje, što znači da vrijede stroža pravila. Poruka onima koji žrtve planiraju oplakivati uz ustaško znakovlje jasna. Da se klone korištenja uporabe bilo kakovih simbola ustaške provenijencije ili onih koji asociraju na to, bilo kakvih povika, bilo kakvih znamenja, simbola, zastava, grbova ili bilo čega drugoga. Među nedopuštene simbole ubrajaju se i obilježja HOS-a. Nova pravila znače da austrijska policija u slučaju većih ekscesa može prekinuti komemoraciju, a izgrednike drastično kazniti. U počasnom blajburškom vodu stoga pozivaju na dostojanstveno komemoriranje. Da će se na to područje moći unositi isključivo crkvene i vjerske zastave i hrvatske nacionalne i austrijske nacionalne zastave. Nikakve druge zastave neće biti dozvoljeno unositi na samo područje komemoracije. Katolička crkva u Koruškoj, Hrvatskoj biskupskoj konferenciji ove godine nije odobrila misu u sklopu komemoracije. Obrazloženje i više nego jasno. Misa je dio manifestacije koja se politički instrumentalizira i služi selektivnom tumačenju povijesti. Molba Hrvatskoj biskupskoj konferenciji i Hrvatskom saboru, dajte da pokušamo zajedno procesuirati i obraditi tu kompleksnu povijest. To je jako važan proces koji će spriječiti da određene skupine instrumentaliziraju tu temu. No misa će se ipak održati, ali je neće služiti biskup nego svećenik. Ovo je poziv, to ističem, na jedno, rekao bih, i vjerničko okupljanje, na jedno hodočašće, pa evo apeliram na sve sudionike da se tako i ponašaju, da se tako odjenu, pa neće biti i ne bi trebalo biti nikakvih poteškoća. O ovoj zahtjevnoj temi očito postoje nesuglasice u samoj katoličkoj crkvi, pa Austrijanci pozivaju na dijalog uz pomoć povjesničara. To su koraci koji nam trebaju, inače ćemo ostati suprotstavljeni. Za Austriju to je fašistički skup, a za Hrvatsku povijest predaka. Suradnju dviju crkvi pozdravljaju u Saboru, koji je pokrovitelj komemoracije. Da se obavi razgovor na razini Hrvatske katoličke crkve i austrijske crkve i da se usuglase eventualno svi sporni aspekti ako oni postoje. Da oni svakako postoje, misli prvi čovjek oporbe. Nakon što su nam Austrijanci održali lekciju, kaže, vrijeme je da sami zabranimo fašističke simbole u Hrvatskoj. Pijetet prema žrtvama je jedno, to poštujemo, ali žalovanje za propalim režimom, žalovanje za NDH i proslava uz obilježje fašizma pod kojima su ubijani milijuni ljudi, to je nešto sasvim drugo. I to je nedopustivo. Dan pobjede nad fašizmom ujedno je Dan Europe, što dovoljno govori o važnosti tog datuma, naglašavaju hrvatski antifašisti. Europa ne slavi slučajno 9.5. i nije slučajno taj datum uzela kao svoj dan, Dan Europe. To je dan kada je bezuvjetno kapitulirao njemački nacizam. No to je i dan kada se oslobodilački antifašistički pokret na ovim prostorima pretvorio u krvavu diktaturu. Za razliku od zapadne Europe koja je antifašizmom dobila slobodu, Hrvatskoj je donio komunizam pa su oni postali sinonimi. Neodvojivost tih dvaju pojmova najbolje se očituje u izjavi bivšeg predsjednika Josipovića. On partizanska ubojstva širokobrijeških fratara 1945. opravdava njihovom navodnom povezanošću s ustašama. Fratri sa Širokog Brijega podupirali su ustaše, kako to i danas čine neki njihovi nasljednici.
Kad su partizani došli na Široki Brijeg, pružili su im vrlo snažan oružani otpor i uključivanjem u ratna djelovanja bili su legitiman cilj vojnih djelovanja. Blajburg zaslužuje da bude temeljno i svestrano osvjetljen, da se utvrde i vrednuju svi dokumenti, sve okolnosti tih tragičnih događaja. Pitanje zločina bez ideološkog predznaka trebali bi odrađivati sudovi. I dok to kao društvo ne osvijestimo, Blajburg će i dalje za jedne biti simbol konačnog poraza ustaške vojske, za druge krvave osvete komunističkih vlasti, a za Hrvatsku mjesto dubokih podjela. A na Facebook stranici HRT Otvoreno smo vam postavili pitanje kako prevladati podjele u hrvatskom društvu, evo već 74 godine nakon završetka Drugog svjetskog rata. Dio vaših komentara, dio vaših odgovora objavit ćemo na kraju ove emisije. Biskupe Mrzljak, vi ste rođeni u Vukovaru, negdje potkraj Drugog svjetskog rata. Tako je, 1944. 44. godine. Da. S koliko ste ostali bez oca? Sa godinu i tri mjeseca. Dakle, 45. Da. Rat je bio gotov. Rat je bio gotov. Partizani su ušli u Vukovar i onda su mnoge ljude, među kojima je bio i moj otac, koji je bio državni službenik tada, blagajnik na općini, te ljude su jednostavno 12. i 13. travnja odvodili i još kako je su tamo mama se jasno plakala, bila je trudna sa sestrom. I onda su rekli drugarice, ako nije ništa kriv, on će se vratiti. Međutim, nikada se nije vratio i nikada mi ne znamo ni kamo, nikada. Nikada nismo smjeli niti pitati za njega, za njegovu sudbinu i do današnjega dana mi to ne znamo. Makar su bila evo mnoga, ja bih rekao, pitanja i u novije vrijeme neka istraživanja, ali nažalost ne znamo za sudbinu mnogih ljudi, među ostalima je mojega oca i mnogi drugi koji su slično njemu tih dana. Tu imam baš upravo jednu knjigu U potrazi za istinom koja govori o stotinama takvih slučajeva u Vukovaru u to vrijeme gdje su iznesene te mnoge sudbine i jednostavno ti ljudi su, kako se to reklo, nestali. Još su nam dali potvrdu, nestali su i ispod toga smrt fašizmu, sloboda narodu. I mi smo evo u toj slobodi nastavili onda živjeti i dakako da nam je ta sloboda itekako bila jedan pritisak da jednostavno čovjek ne zna za oca, ne znaju za mnoge druge, ne samo ja. Susreo sam puno takvih ljudi iz moje generacije koji su na taj način ostali bez svojih očeva. Evo, to je tako jedan primjer Vukovara. To je dakle bilo 12. travnja i ove godine sam ja bio tamo 12. travnja. Sada su zvali Vukovarska kristalna noć. 92 ljudi je nestalo tog dana, ali i ostalih dana. Tih dana je to se događalo tamo, da. To je, onda mi dođemo sada, imam ja misu tamo. To su ne samo Hrvati, nego i Njemci i Mađari. Jednostavno i imam jedan križ kraj crkve u Vukovaru. Mi onda tamo napravimo jednu komemoraciju, jer jednostavno nemamo križeva na njihovim grobovima jer ne znamo gdje su. Dakle, oni nisu imali ono najosnovnije pravo što bi čovjek trebao imati, da ima pravo na grob. I to je sigurno jedna mora koja čovjeka prati cijeli život. I ja vrlo dobro razumijem sada ove mnoge iz novije povijesti, iz Domovinskog rata, mnoge majke koje traže, koje žele barem doznati, oni znaju da ih njih više nema. Ali mi recimo nikada nismo imali onaj trenutak da smo znali on je umro. Uvijek su bile neke priče, pa možda će se vratiti, možda je zarobljen, možda je ovo, možda ono. Jednostavno nikada nije došao taj trenutak, evo sad znam sigurno da ga više nema, da kako da to je sada već činjenica, ali evo s tim nekakvim teretom se je trebalo onda živjeti, a posebno je to za vrijeme komunističkog terora, kada se o tome nije smjelo niti govoriti, niti spominjati, a kamoli pak istraživati. Tako da sam ja u Vukovar počeo dolaziti tek sada za vrijeme Hrvatske, kada se o tome ipak barem smjelo govoriti, ali tada je Vukovar zadesila možda još teža sudbina, tako da evo tu kako onda tumačite onda ovu odluku svoje braće, svećenika u biskupiji u Klagenfurtu,
dakle, da uskrati hrvatskim biskupima pravo služenja mise na Lojbaškom polju. Vi ste jedan godin vodili tu. Ja sam vodio 2006. Biskupi smo se mijenjali. Pa evo, to su bile razne provokacije, možda koje su neki mislili da je to nekako bit. A misa je ono glavno. Ja bih zapravo se pitao, a gdje je tu i naša hrvatska diplomacija? To ipak trebalo malo nešto učiniti i da kako svi zajedno reći ono što smo i sada čuli, da ne treba nikakvih znakova, nikakvih provokacija. Mi to uvijek tražimo i želimo da to i policija, i hrvatska, i austrijska jednostavno da zabrane provokatore. Mi želimo baš misu, mi želimo se tamo moliti. I ja, koliko sam vidio, kad sam imao misu, da je zaista to bilo i sa onoga groblja, procesija prema oltaru, da je to bila jedna velika lijepa pobožnost. A da li je nešto sa strane bilo možda što netko drugi više vidi, to je evo sada treba vidjeti na koji način. Zato malo je čudno da su evo tako napravili zabranu, ali to je, ja bih rekao, na temelju kanonskog prava. Svaki biskup ima pravo na svojem teritoriju znati tko dolazi, tko ima misu. Recimo ja kao biskup moram dati svakom biskupu dozvolu ako on dođe k meni i želi imati negdje na javnom mjestu svetu misu. Tako da je to... Svećeniku ne morate, samo biskupu morate. Pa za svećenike je dobro isto tako znati da je došao, pogotovo ako je negdje... On mora imati jedan dokument da je svećenik. Mm-hmm. Dakle, to je... Obično tu dođu oni koji se i međusobno poznaju, ali bez tog dokumenta ne bi smio imati svetu misu, jer može biti isto neki, dogodilo se neki provokacija. Spomenuli ste provokatore. Gospodin Šeks, vi ste spominjali provokatore. Evo, kada ste se obratili javnosti, Blajburška komemoracija se održava za 11 dana. Očekujete li incidente neke? Ja bih samo nešto uvodno rekao da je Hrvatski sabor od 1995. godine izmjenom zakona o blagdanima i praznicima utvrdio 15. svibnja kao spomendan na žrtve Blajburške tragedije i križnog puta hrvatskog naroda. U zadnjih nekoliko godina su se političke okolnosti i prilike u Austriji ili preciznije u Koruškoj bitno mijenjalo i njihov odnos prema obilježavanju komemoracije u Blajburgu. Čekajte, na vlast umjesto slobodarske stranke došli socijaldemokrati, tako? Došli su jedna određena kombinacija i već prošle godine smo bili najoštrije upozoreni i od krajiških, koruških vlasti i od crkvenih vlasti da striktno pazimo da se komemoracija ne pretvori u komemoriranje NDH i ustaškog pokreta. A ste pazili? Poduzeli smo sve moguće mjere i tada je svega bilo 5 ili 6 provokacija. Ja to zovem da su to bile ili usijane lude glave, ili su bili provokatori. I to je bio temelj onda da i administrator Gutenberg da zabrani održavanje od strane hrvatskog biskupa mise. Dobro, vi ste spomenuli svojedobno sredinom ožujka da se vode diplomatski razgovori bez javnosti. S kim ste vi to vodili? Ste vi to sa svojim kolegama iz Pučke stranke razgovarali sa Kurcom? To su bili razgovori na relaciji Ministarstva vanjskih poslova jednih i drugih. To su bili razgovori i predsjednik Sabora je sa svojim kolegom pandanom Austrijskog narodnog vijeća. To su bila s koruškim vlastima, to su bili predstavnici Hrvatske biskupske konferencije. Dakle, vodile su se različite rasprave da se ova komemoracija dostojanstveno sa punim dignitetom, da to bude komemoracija žrtvama, a ne nekom režimu, nepropalnom režimu. Zato nas je neugodno kosnulo, iznenadilo kada je ovaj biskupski administrator, kada je dao tu zabranu. Mi ćemo sada, poštivajući austrijske zakone, jer se to odvija prema austrijskom zakonu o javnom okupljanju, ali ćemo nastojati da i prema crkvenim propisima dostojanstveno i molitvu i svetu misu
da održimo uz poduzimanje svih mogućih mjera da spriječimo. Dobro, policija je oko polja, vaši redari su na polju, oni moraju biti austrijski državljani? Sad ću vam reći ovako. Na samom Blajburškom, odnosno Lojburškom polju, pogotovo to se naziva Blajburško polje, ali to je Lojburško polje. Tu, to je vlasništvo počasnog Blajburškog voda. Kupljeno je? Da, kupljeno. Tu će biti redari, hrvatski redari. Tu će biti i oni imaju zadaću da ako im se signalizira da se pojavilo neko obilježje, dakle obilježje ili ustaška zastava, ustaški grb ili nešto što asocira na to, ili neki povik za dom spremni. Ako neko donese zastavu HOS-a, koja je legitimna u Hrvatskoj, jer je... Da. Nikakve zastave ne mogu biti tamo. Gospodine Jakovina. Samo može biti Hrvatska državna zastava, austrijska zastava i crkvene zastave. Nikakve druge, niti ratne zastave, ni hrvatske vojske, preko ratni ima kod 200, niti zastava HOS-a, niti političkih stranaka, niti bilo koga. Ako se takva zastava pojavi, redari su dužni da tu zastavu maknu i da ne bude ni približno. Kako gledate na ovaj razvoj situacije, na postrožavanje kriterija austrijskih vlasti i crkve u Koruškoj? Prije nego odgovorim, rekao bih da svi mogu otići ovaj čas na stranice počasnog Blajburškog voda i na naslovnoj stranici će vidjeti HOS-ovu zastavu i HOS-ova obilježja. I sve zastave koje su tamo su one koje su zabranjene na Blajburškom polju od austrijske vlasti. To je ujedno i odgovor onima koji misle da je diplomacija mogla nešto napraviti sa Austrijancima i da su Austrijanci napravili odluku preko noći. Nisu napravili nikakvu odluku preko noći, niti je to bila odluka socijaldemokratskih elemenata u lokalnoj vlasti, niti je to bila odluka koja nije koordinirana i koja ne dolazi taj tip pritiska na Hrvatsku iz raznih zemalja već neko vrijeme. Jer ono što se sa prošlosti u Hrvatskoj događalo je rezultiralo između ostalom ovim. Slučaj vašeg oca u Vukovaru je po mom mišljenju puno problematičniji nego sve ono što se događalo poslije na Blajburgu. Jer je on očito bio civil u Vukovaru. Kojega su... Ja nemam ta iskustva. Ja u svojoj familiji nisam imao ta iskustva. Niti s partizanske, niti sa ustaške strane. Prema tome, ja se na taj način, ja to mogu ili nastojim to gledati zaista kao profesionalac. U Drugom svjetskom ratu, koji je trajao 6 godina, prosječno je stradalo smrtno 27.000 ljudi dnevno. Stradalo je 17 milijuna Kineza, 27 milijuna Sovjeta, 5,6 milijuna Židova. Stradalo je puno više Hrvata nego što ih je stradalo samo na Blajburgu i iza toga što se događalo u Blajburgu. To je naš kontekst. Naš kontekst nije samo 8. svibanj oslobođenje Zagreba, niti 7 dana nakon potpisivanja kapitulacije što se događalo u Sloveniji prema Blajburgu. Naš kontekst je svjetski sukob u kojem je dnevno stradalo 27.000 ljudi. O tome moramo govoriti svi u crkvi, u vlasti, u politici, kada govorimo o problemima koje imamo 74 godine nakon završetka Drugog svjetskog rata. 74 godine, razgovori isti kao prije 30 godina. To nije dobro, ali na to ne utječe nitko drugi nego oni koji organiziraju, koji imaju moć, koji misle da će upozoriti austrijskog kolegu u parlamentu i koji će promijeniti mišljenje. Pa to se tako ne radi, pa to znamo da to tako ne ide. Odluka je donešena zbog drugih razloga. I ja bih mogao načelno pozdraviti to da će se ove godine nastojati stanje smiriti. Međutim, šteta je učinjena. Šteta je učinjena počasnom Blajburškom vodu, šteta je učinjena čitavoj toj manifestaciji i Hrvatima koji su dobivali, ali sada su dobili, kako hoćete, oficijelno, stigmu. I tu stigmu ćemo puno godina morati se odmicati od nje. I to je odgovornost onih koji su imali vlast. I oni koji su o tome pisali. I oni koji o tome govore. To je odgovor. Kako vi gledate na ovu austrijsku poštravanje kriterija? Pa Austrija naravno to radi iz svojih razloga i svojih interesa. Oni pokušavaju stabilizirati svoje društvo, urediti svoju državu i našli su jedan od načina kako mogu držati nama neku vrstu moralnih lekcija ili političkih lekcija, kako god to bilo. Treba imati na umu da je Austrija imala negdje oko pola milijuna članova Nacionalsocijalističke partije za vrijeme Drugog svjetskog rata, nakon Anšlusa i prije toga.
i da je Austrija itekako sudjelovala u Drugom svjetskom ratu unutar Rajha, Austrijanci. Međutim, nakon Drugog svjetskog rata ispalo je, Austrijanci se potrudili uvjeriti svijet da oni zapravo s tim nemaju veze, da su oni gotovo nasilno pripojeni Rajhu, da oni nisu bili nacisti i niti oni imaju veze sa zločinima i ostalima. Čak su uspjeli, to kruži kao nekakva vrsta dosjetke po društvenim mrežama, uspjeli su uvjeriti svijet da je Hitler bio Njemac, a Mozart je bio Austrijanac. Znači, to je nešto što onako služi više kao neka vrsta vica. Nakon Drugog svjetskog rata, znači od tih 500 tisuća, pola milijuna članova Nacionalsocijalističke partije, procesuirano je negdje njih oko 13 tisuća. Izrečene su 43 smrtne kazne, a 30 ih je izvršeno. I to je to što se u Austriji dogodilo nakon Drugog svjetskog rata. Znamo čak za aferu sa Kurtom Waldheimom koji je... Da, to je puno kasnije. Dakle, vrlo brzo su svi manje više amnestirani, svi su nastavili raditi svoje poslove, društvo se vremenom stabiliziralo. To sve naravno treba gledati u kontekstu hladnog rata, okupacijskih zona i onoga što se događalo u to vrijeme u Europi i u Austriji posebno. Ali oni su uspjeli, znači, konsolidirati se i unatoč svim svojim problemima zadržati jednu sliku o sebi kao jednom demokratskom društvu, demokratskoj naciji, liberalnoj, i oni su sada u situaciji da nama čak s pravom drže lekciju. Jer ovi propusti koje smo radili već čitav niz godina, što smo dopuštali da nekolicina provokatora cijelo vrijeme, manje više istih ljudi gotovo, jedna skupina, radi to što je radila na Blajburgu prilikom komemoracije žrtvama komunističkih zločina, komunističkog terora, jer to nije, to ne treba povezivati sa nikakvom proslavom NDH. Proslava NDH, to se obavlja i to se proslavlja 10. travnja. To su oni koji slave 10. travnja. Ko to slavi? Oni, pa evo, koji slavi? Pa evo, mislim, sad ja trebam sve nabrajati tko sve slavi, znamo to svi, hvala Bogu. Dakle, a međutim, oni koji obilježavaju žrtve na Blajburgu, na stranu ovi provokatori i ostalo, to je i to mora biti jedna dostojanstveno obilježavanje i dostojanstveno komemoriranje žrtava. Ja sam bio, kao što znate, član ovoga vijeća za suočavanje s posljedicama nedemokratskih režima. Mi smo tamo donijeli jednoglasno jedan dokument u kojem smo prvi dio, znači ne ovo kasnije oko obilježja, tu smo se razišli, ali onaj prvi dio je praktično jednoglasan, gdje smo kazali da bez obzira na razlike u zločinima, u motivima i slično, moramo imati poštovanje prema žrtvama. Poslali smo i neku vrstu poziva političkim strankama da oni budu odgovorni prema ovome društvu i da ne izazivaju stalne sukobe. U tome se može gledati na Austriju. Znači, biti Austrija, a ne biti nekakva, ne znam što, gdje svake godine iz početka sve ponavljamo. Kao da ništa nismo naučili iz prošlosti. Mi svake godine vrtimo jednu te istu priču. Manje više, vjerojatno ćemo to i večeras napraviti. Govorit ćemo na isti način kako smo govorili prošle, pretprošle godine ili nekad ranije. I bez ikakvog pokušaja da iz toga izvučemo neke pouke i da nešto naučimo, da idemo negdje naprijed. Što vi na to kažete, gospodine Matula? Vi ste član Antifašističke lige Hrvatske. Kako gledate na današnje stanje u Hrvatskoj, evo, 74 godine nakon rata? Pa mislim, to da je društvo ovako podijeljeno i to što vidimo, mislim, preočito je tko je za to odgovoran. Onaj ko najdulje obnaša vlast u Hrvatskoj poslije rata. To je sigurno, jer je moć u rukama tih ljudi. Ovdje, recimo, gospodin Šeks koji je svako, i gospodin Lučić koji je priličnu moć imao. A naravno da crkva u svemu tome isto tako ima. Kako ste vi imali kao član centralnog komiteta ranije? Ja sam bio samo državni dužnosnik. Moja moć i moja vlast u odnosu na vašu je beznačajna. Vi ste bili član centralnog komiteta? Jesam. Bio sam na jednom sastanku, gdje smo donijeli odluku da vama, u sav rizik kojeg smo bili svjesni, da vama prepustimo mogućnost da na prvim tim izborima dobijete vlast, i znali smo što bi tu moglo nastati, ali da bi to toliko daleko otišlo do čega ste vi uspjeli odvesti Hrvatsku, onda se sada čudite, još uvijek vi govorite, ali čekajte, ali i dalje imate potrebu, ja vama nisam za sada upadao. Pričekajte, bar malo kasnije, vrlo brzo se palite. Radi se o tome da sva trojica upotrebljavate tu famoznu riječ neki provokatori. Gospodin Šeks je napravio razliku između dozvoljava nekih usijanih glava, ludo usijanih, ali uglavnom to se vi slažete i to ste našli mudru riječ, ja bih rekao lukavu,
prepredenu, da su to provokatori. Jer to prema javnosti znači ko su ti provokatori. Vi koji imate obaveštajnog iskustva, ne znam u kakvoj ste službi bili u prošlom režimu, nisam u Jugoslaviji. Ne znam, znam, ono, ne, to međusobno, nemoj, znam da ovi vaši oko toga vam to predbacuju. Nemojte to podmetati, nisam da. Bio ni u kakvom. Ne, ne, ali mislim, to vaši, ono, to međusobno vaši kolege, kada se... A to vaši kolege Josip Jurčević i slični podmeću, nisam bio ne, ni u kakvom. Ne, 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 ja govorim o tome gdje vaši ljudi, nemojte. Vaši suborci, gdje to... O tome govorim, ono malo što smo čuli, više puta ste se morali oko toga opravdavati. Ja sam bio na jednom sastanku, donijeli smo odluku da idemo u više stranačke izbore, nema druge, nismo imali rješenje. Oko toga nemam se što provokati. Ja sad na ovo životu. Ali ovo tu da je to provokacija, to je temelj tog cijelog bezdana koji ste vi napravili i to da se na rivi u Splitu 10.4. Slavija, da ste vi u toj famoznom tom vijeću donijeli solomonsku odluku da su, pa naravno da treba komemorirati žrtve i da su žrtve i da je to tragedija. Ali, da istovremeno nađete, pa to probajte diplomatski sa Merkelicom, sad će doći njoj objasniti da postoje različiti oblici Sieg Heil. Sigurno neki su, tako je naš, za dom spremni čistko suza, osim što je malo nešto za NDH zaprljan. Molim vas. Pa to je sramotno. Slušamo odgovor, gospodin Lučić. Nemojte meni podmetati ni taj Sieg Heil, ni za dom spremni, a najmanje te bivše obavještajne službe vaše komunističke, kojima ste vi upravljali kao član Centralnog komiteta. Pa vi ste bili na čelu toga. Da, oni su radili posao po vašem nalogu, pa nisu oni bili negdje izvan društva. Oni su radili ono što ste im vi davali, zadavali. To što ste dopustili da se provedu demokratski izbori, zašto niste dopustili recimo 71. ili 2. Dopustili ste u vrijeme kad je Čaušesku bio streljan, kad je srušen, vi ste postali član Centralnog komiteta kad je srušen Berlinski zid. To je kontekst. Uvijek govorimo o kontekstu. Ovo jesu da znate kao. Naravno da ja znam, ovo jesu provokatori. Dakle, to jesu provokatori, to je nesumnjivo. Prema kojima je ova država trebala postupati na drugi način, međutim nije. Ona je prešutno puštala da se to događa. Znate zašto? Zato što isto tako prešutno dopustila da se ne kazne komunistički zločini u ovih, evo, 29 godina Hrvatske države. To prešućivanje i taj pokušaj da se stvari gurnu ispod tepiha ne prolazi. To jednostavno ne ide. Stvari se moraju razrješavati. Pa i na ovaj način razgovorima, otvorenim. Otvorenim razgovorima. Dakle, vi kao politički aktivist, vi ćete sigurno smatrate da ćete svojom retorikom, pokušajima, zauzimanja neke radikalno antifašističke pozicije, prozivanja nekakvih neprijatelja. Postoji samo antifašistička pozicija, ne postoji radikalna. Normalna ljudska pozicija je antifašistička. Bez ikakvih demokratskih primjesa. I sutra je osmina. Bez ikakvih. Dobro. A sad vi meni upadate. Dakle, to je pozicija koja pokušava preuzeti jedan diskurs, diskreditirati sve svoje protivnike, jer kad ste vi antifašist, onda su svi drugi fašisti. Svi koji se s vama ne slažu su fašisti. Pa vrlo slično je Ratko Mladić radio i govorio. To je nešto što sam već jedan put govorio u ovoj emisiji, da se ne ponavljam. Ratko Mladić je ulazio u Kijevo u borbi protiv fašističke Hrvatske. Cijela ta srpska retorika je išla tom logikom, oni se bore protiv fašizma i fašističke Hrvatske. Pa dosta je toga, to je preprovidno. To je ako je nacionalizam, ono po definiciji, utočište svih hulja, to je nekad netko rekao. Mogli bi se zapitati što je ova vrsta bolševizma koju vi zagovarate. Ma o kojem bolševizmu vi pričate? Antifašizma. Radi se o tome da je sutra vrlo važan dan za Zagreb. Da, ako ne. 8. svibnja, kad jedan totalitarizam zamijenio drugi. I kako važan? Ne. Da. Ne. Ne, nije. Sa 70 i nešto masovnih grobnica bilo, u gradu ali, i još 60 isto tako, oko grada. Evo, povjesničari ste obojica, pa između ostalog znate da nakon toga u toj veličanstvenoj pobjedi, kako, s tim u veličanstvenoj pobjedi u Drugom svjetskom ratu, na kojoj smo stvarno, zahvaljujući partizanima, došli na stranu pobjednika i gdje su ti mladi ljudi išli i nakon 9. maja, nakon 9. maja, kada cijeli svijet polaže oružje, još uvijek tamo ustaše pucaju, ubijaju i tih ne znam koliko dana tisuću i nešto vrhunskih ratnika koji su prošli sve od Sutjeske, Neretve i to, gore ginu. Naravno da se puje, ali to nema opravdanja za sve nevine žrtve. Ali ti ljudi su pucali tamo. Ti ljudi su to pucali. To idemo i ostalo uključiti ovu raspravu. Slušam vas, gospodine Šeks. Gospodine Matula, vi meni imputirate i činite me suodgovornim kao dio stranke Hrvatske demokratske zajednice koja je
dugo i danas je, obnaša najodgovornije, obnaša vlast u Hrvatskoj, da sam ja spadna među one odgovorne za ove podjele koje se danas, pred kojima se Hrvatska nalazi. Treba spomenuti da je prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, i da je Hrvatska demokratska zajednica u svom programu, koji se temeljio među inim i na nacionalnoj pomirbi, ne pomirbi ideologija, nego pomirbi ljudi, hrvatskih ljudi, da je to bio zaglavni kamen temeljac za uspješno ostvarenje slobodne i suverene demokratske hrvatske države. Upravo obrnuto. Da je moja generacija bila vas, pomirena prije nego ste vi i Franjo Tuđman tu stvar poslomali i odlučili miješati kosti u Jasenovcu. Pa, to je to. Nastojite se biti... To je razlog rastora. Nastojite biti drugima upadate u riječ, a onda sami se toga ne držite. Upravo je to bio zalog pobjede. Da smo pobjedili protiv velikosrpske agresije, da smo postali država, suverena država, članica Ujedinjenih naroda, da smo danas članica NATO saveza, Europske unije. Ta je upravo ta nacionalna pomirba gdje Hrvati nisu ratovali jedni protiv drugih 90. 91. godine. Zbog toga pogrešno navodite da je Hrvatska demokratska zajednica i njena politika uzrokom svih ovih podjela. Uzrokom svih ovih podjela je jedna druga strana. Tako zvana, nazovimo je ona koja se kvalificirala kao hrvatska desnica, je pružila ruke hrvatskoj ljevici 90. i 91. godine. Zajedno smo donijeli Ustav. Zajedno smo donosili sve odluke koje se tiču državnosti i suverenosti Hrvatske. Uglavnom sve. Da bi nakon toga oni koji se nikako nisu mogli, koji su samo deklaratorno prihvaćali da su izvršeni teški zločini, komunistički zločini na križnim putevima, ti nisu prihvatili iskreno politiku nacionalne pomirbe. I vi ste odgovorni. Vi ste odgovorni, ne vi osobno, nego osobno taj mentalitet je odgovoran što je znači, taj projekat pomirbe. Da niko nikad nije odgovarao za partizanske zločine nakon rata. Dakle, ako je, ne znam, sad smo čuli profesora Lučića, 80 grobnica spominje na Sljemenu. Ma... Nakon ulaska u Zagreb, Gračani pune se jame sa neprijateljima režima. A to je zato što kako je... Kako to da baš niko nije nikad odgovarao za to? Niko nije odgovarao. Su te iskopane grobnice? Evo, jesu li iskopane? Pa... Čitav niz grobnica je iskopan, otkrivene su kosti, pronađene, utvrđeno. Znači, zna se za neke počinitelje. Postoje dokumentacija, dobrim dijelom još uvijek sačuvana, iako je uništavana, ali ne možete nikad sve uništiti. Puno toga se zna. Kuda jama je iskopana? Nije. Tamo su i ženske pletenice, pronađene djevojačke. Dakle, očito je tamo bilo civila. Konkretno, u Savskoj, u dvorištu pedagoške... To da se nitko ne spori. Pedagoške akademije... Nitko ne spori stradanje. Kako to da niko nikad nije odgovarao za to? Kako da nitko nije odgovarao? Da, to je također pitanje za one koji su obnašali vlast, ja bih rekao. Ratni zločin ne zastarimo. Tako je. Ali možda na tragu sada ovoga da ja vratim možda u mainstream. Da je ta pomirba bila iskrena, onda bi Sabor obilježio dan pobjede. Onda bi Sabor se prisjetio stradalih 7000 dalmatinaca na sutjesci inerti u svakoj od tih bitaka. Onda bi Sabor učinio nešto sa ustaškim pozdravom. Onda se ne bi događale u crkvama mise kakve se događaju. Onda bi vlast učinila nešto kad u Sabor donesu sliku sa natpisom za dom spremni. Onda bi se nekada nešto učinilo što bi naslutilo da je bilo više onih s druge strane, partizanske strane, da ih je tamo stradalo jako puno, gotovo jednako kao što je bilo sa ove druge strane. A možemo pretpostaviti, s obzirom da je to došlo, da je 80 i koliko posto Hrvata katolika nakon 45 godina Titove vlasti, možemo pretpostaviti da je u prethodnom ratu bilo puno više katolika i Hrvata, da su i svi ti partizani bili katolici.
jer nisu svi bili komunisti. Znamo koliko je bilo malo komunista. Dakle, o tome bismo trebali razgovarati ako zaista želimo pomirbu. Onda bi to bio razgovor. Onda bi se takve knjige pisale, onda bismo imali takve projekte, onda bismo govorili i o tim žrtvama nekada, o spomenicima koji su srušeni, pa bismo rekli, ovi su bili umjetnička djela, možda možemo nešto ovoga obnoviti od toga. Bilo je jedno razdoblje kad je i stranka na vlasti koja je kad kada lako govoriti zato što je zapravo pokret. Pa onda u tom pokretu može obuhvatiti široki pojas. I kada čitamo ono što se nekada govorilo, dok su govorili dužnosnici glavni Hrvatske u Jasenovcu, ti govori nisu krivi govori, ti govori nisu bili loši. Ti govori su bili u jednom trenutku i te poruke su bile dobre poruke. Da su ljude ubijali samo zato što su bili Srbi, samo zato što su bili Romi, samo zato što su bili Židovi, samo zato što su bili antifašisti koji su se suprotstavili kvislinškom, vazalskom, ustaškom režimu. To je Vladimir Šeks na saborskim stranicama. To je bilo netko i nekad u neko vrijeme. Ali onda kad je pogledajte... Kad je došlo do promjene? Do promjene... Tvrtko, do promjene... Proste, recite jednu... Molim vas. Recite jedan valjani argument ili dokaz. Kada se, ne kažem da ste vi, ni vi gospodine Matula, da ste vi oni koji omalovažavaju ove narodbodavce, ideologe, kolovođe ovoga zločina križnog puta. Kada su se ti ideolozi, izvršitelji, kolovođe, oni koji su najodgovorniji, oni koji su sa potezom pera, naredbom, zapovješću vrhovnog komandanta, stali tisuće i tisuće ljudi bez ikakvog suda u smrt, u masakre. Ko se je ispričao u ime njih? Valjano, ko se je ispričao? Ivica Račan. U ime koga? Tko se Račan. Je ispričao? Ivica Račan. Ali, ne znam. Je. Ivica Račan. Ali što je sa... Ivica Račan nema ovako veze. Mogu ja samo reći. Odgovoran za ono što je bilo 40. Ivica Račan se ispričao i pokušao vratiti stvar u normalu. Ali što 2000. je došlo do radikalne promjene. Što je sa onima je drugima koji su bili stvarni ideolozi? Nije Ivica Račan bio ideolog zločina. Nije Ivica Račan to bio. Pa recite nam vi onda ko je taj? Molim. Recite nam vi onda ko je znate, taj? Vi znate. Ali zašto vi to držite? Svu ne moć ste imali, povjesničari ste tu ne i nećete reći to ime. Ma ko je? Ko je to ime? Ja koje su to imena? Na red, evo, ne mogu. Ajde vi recite, Josip Broz Tito. On je taj. Postoji neka konkretna zapovijed. Postoji njega ste spomenuli, ali poslije, kako ćete njega, kaže ja, čovjek je 80. Znači, osim toga, nigdje nema nikakvog dokaza da ga vi imate, vi bi ga izvadili, da je on to osobno naređivo. Naravno da je bila stihija, da je bio užas, da je bilo po cijeloj Europi. Ali ono što se na Sutjesci događalo, 43. o tome cijela Europa se tome dan danas divi. Te stvari na Neretvi i na Sutjesci. Vi to jako dobro znate. Arthur Miller, jedan od najvećih dramatičara 20. stoljeća i svjetskih uopće, vi ste učili on govori o tome, on govori upravo o tome da nakon toliko godina mraka prva vijest su bili Tito i partizani 43. i svi su u to gledali. Churchill je nakon te izgubljene bitke gdje je sva ta mladost izginula je počeo slat i vidio je što je tu zapravo, kakva je to moć. Biskup, idemo i vas uključiti ovu raspravu. To je vrijedno i sutra se slavi to za Zagreb. Samo želim to reći i da je to mreža antifašistkinja mladih Zagreba plus antifašisti Šibenika. Ti mladi ljudi, žene vrlo često, otkrivaju sve ono što vi ne možete sa jedna ustašama rečenica, profesor, onda je vi. Ovako izgleda interpretacija povijesti kad se gledaju partizanski filmovi. 30 godina i onda se na tome nešto nauči. Što se podatke tiče oslobođenja Zagreba, ono je vrlo slično oslobođenju Vukovara iz 91. godine. Iskustvo biskupa Mrzljaka, mnogi ljudi u Zagrebu imaju slična iskustva. Znači, izvođenje ranjenika iz bolnica, ubijanje, bacanje ne, u masovne grobnice. Ovo je bilo prije što je biskup je rekao je bilo u četiri mjeseca. Veki vaši kolege iz biskupske konferencije predlažu ako dođu do zabrane komemoracije na Lojbaškom polju, ne Blajburškom, dakle da se ona preseli u Hrvatsku. Biskup Bogović je predložio da to bude u Udbini, u crkvi hrvatskih mučenika. Postoji ideja da to bude u Macelju. U Maceljskoj šumi je velik broj grobnica koje su ekshumirane, gdje su pronađeni
tisuće mrtvih. Što vi mislite o tome? Pa prvo, Bleiburg ima jednu svoju povijest, jednu tradiciju. Bleiburg je bio mjesto okupljanja mnogih naših iseljenika onda kada se u Hrvatskoj o tome uopće nije smjelo govoriti. Dakle, o križnom putu. Ja sam proživio, vi možete mnogi tu sad iz knjiga nešto, ja sam to proživljavao sve i znam što se smjelo govoriti, što se nije smjelo govoriti. Dakle, za žrtve križnog puta mi nismo znali. Bleiburg, tamo veličasni Vilim Cecelja, on je počeo tamo okupljati ove iz Austrije, imati upravo svetu misu. Dakle, za žrtve. I ja bih želio da možda malo više govorimo upravo, mi malo sada možda politiziramo i tako, ali jednostavno pitanje je žrtava i dogod mi te žrtve nekako ne prepoznamo i dogod ta žrtva neće imati svoj grob na što ima pravo, i to je onda i Macelj, to je ta cijela štrasa tog križnog puta koja ide od Bleiburga upravo kroz moju biskupiju, uz Dravu je taj križni put išao prema srpskoj granici. Da. Idemo pogledati što nam sve to kažu za sam kraj ove emisije naši gledatelji. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kako prevladati podjelu u hrvatskom društvu 74 godine nakon kraja Drugog svjetskog rata. Kaže Damir Vrbljanac, nikako, to je nažalost hrvatska kvadratura kruga. Dok svi europski narodi razmišljaju isključivo o budućnosti, već su odavno zaboravili da su bili na suprotnim stranama, ustaše i partizani posljednje su vojske preostale na bojištu Drugog svjetskog rata. Barbara Jonjić kaže kako prevladati podjele lustracijom. Nikada za nju nije kasno. Jednako tako, nikada nije kasno za utvrđivanje činjenica. Dovoljno dugo smo bili izloženi mitovima i bajkama. Vrijeme za povijest. Alan Šavar, vrijeme je da se otvore arhive, da se prekopa Jasenovac, da se rasvijetle sve jame i rudnici i da se jednom zauvijek istraži i obznani prava istina o zločinima NDH za vrijeme rata i zločinima partizana i komunista nakon rata. Vrijeme je da se sazna prava istina. Miroslav Korenika kaže jasno izraziti pijetet prema svim nevinim žrtvama bez obzira na stranu u ratu, ali jasno priznati da je antifašizam uz domovinski rat temelj Hrvatske države. Povijest povjesničarima. Predrag Lučić, dok se budu izjednačavali fašisti i antifašisti, dok se bez sankcija bude veličao ustaški pokret, dok vlast ne zna je li za dom spremni fašistički ili stari hrvatski pozdrav, mi ćemo još 70 godina tapkati na mjestu. Dragica Grubiša, više posla, bolji život i niko neće razmišljati o podjelama. Ante Žepina kaže, sve dok mi kao narod ne prihvatimo sva događanja u prošlosti kao dio naše povijesti, nema pomaka na bolje. I ustaše i partizani su naša povijest i svaku dobru ili lošu stvar iz tog vremena moramo pohvaliti ili pokuditi i stati iza toga s argumentima. Za sam kraj, profesore Jakovina, ima neki konkretan prijedlog kako se ovo društvo može pomiriti ili se to nikad neće dogoditi? Evo, neka naprave jednu gestu 9. svibnja za Dan Evrope i neka kažu glasno, to je bio dan pobjede u Evropi i Evropa je oslobođena od fašizma, stvorena Evropska unija na temeljima pobjede nad fašizmom i moramo, naročito male zemlje, moramo graditi multilateralnost i paziti na svjetske zakone jer ćemo u Evropi nacionalizama i podignuti granica stradati svi, a naročito mali narodi. Evo, to bi bila poruka. Ne treba puno, treba jedna gesta. Jedna gesta bi već bila početak tog kotača da se počne okretati. To što ste rekli, piše u preambuli Ustava. Evo, Vladimir Šeks ga je pisao. Ovo nije zemlja zakona, ovo nije zemlja gdje se Ustav gleda i čita i studira na način na koji je to u zemljama koje su puno osjetljivije za te stvari. To je odgovornost, oni koji su na vlasti mogu nešto napraviti. Mogli bi napraviti, evo, vidimo po gledateljima, očito su zreli bili od naše rasprave. Da, baš tako. Vaša završna misao? Pa evo, uz antifašizam, kad bi bio i antikomunizam, jer komunizam je nanio puno zla, dakle, trebalo bi ipak to jedne i druge. Ja ne kažem treba sad izjednačavati, ali treba prepoznati zločine s jedne i s druge strane i ako je moguće zločine kazniti, mrtve pokopati i onda idemo... Oslobođenje uključuje slobodu. Slobodu, znači to su zagarantirana ljudska prava i građanska prava. Toga nije bilo. Jedna diktatura je zamijenila drugu diktaturu. Jedan totalitarizam, drugi totalitarizam. I ostao sam dužan samo reći da na Širokom Brijegu Franjevci nisu ni na koga pucali, nisu sudjelovali ni na kakvim borbama, tražili su, pokušavali sve da se Njemci maknu iz tog samostana, što naravno nisu uspjeli jer i Njemci to nisu pitali. Ti ljudi su poubijani nevini, čak starci od 80 godina su unošeni u krevetima i ubijani. Ubijani su i neki drugi koji uopće nisu bili tu nego kasnije. Čisto iz mržnje. Referirate se na
Naravno, ovaj kontekst na ove izjave koje su ovih dana bile tu. Zvao sam ovu emisiju, ispričao se na putu je. Gospodine Matula, vaša završna misla. Pa ono što je u svemu tome najvažnije, to je da osim herojske pobjede koje bi vi trebali reći, a ne zakučasto staviti u ustav zavno, nego jasno reći da je upravo Hrvatska, zajedno istina sa jugoslavenskim narodima, bila vrlo važna, ali u hrvatski ustav to da se stavi unutra, da je Hrvatska pobjednica, a ono što je u 10 godina nakon rata do 57. imate na YouTube-u, samo što je u 10 godina sagrađeno u Zagrebu. To je herojsko djelo i to je čudo. A vi u 30 godina znate sami u što se pretvorilo. Partizanski film i YouTube, ovo napravio čovjek. U hrvatskom društvu suprotstavljenost, podjele mogu se prevladati samo dijalogom. Evo i ovo je, bio jedan tip dijaloga. Zanimljivo. Hvala vam lijepa na gostovanju u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će treći dnevnik. Laka noć.